životu sad ne znam kako da brigam. Gdje oni, gdje su oni? Janik. Ja, sin, dovolj da pljune. Prišla. Ovo je pak prejava. Jebot, ja nema, ja moram čitati dalje gledanje. Ne! Aj, figi, svaka čast. Brate, bahman, fraj. Pa jebim, znao sam ne. Što gdje nisu ubili da? Eh, jaj, pigi su. Istao sam se tako. Prečetovanje i primaš u njima. Ljeva. Super, ljeva prečetovanje. Prečetovanje. Elvijer. Pa Elvijer. Elvijer, goli na sleđa. Elvijer. Znaš, stajiš na bačere. Oj! Oj! Ne guraj ga! A znaj sad gdje mi pustio njih ti sprodreva tu. Ma daj. A joj vatre, imao sam tri, tri energije sam imao. A dobra. Snim se, sad ću ja pustiti se na ti snime kako ti zade. Pa jebi ga, vratio si na bombu. Tu ga nije normalno. A joj mislio sam ih zakljeti, Deni. Ups, gdje se? Joj mislio sam ih tamo zakljeti. Sjekni. Jed. Uj.